U ime onih kojima je Serest izrazio svoju zahvalnost, sa nekoliko riječi obratit će se gospodin Edvard Laco. U životu jednog djeteta su malo, međutim, Sarajevska ratna estrada je preživjela nešto što za ove dvije godine papa neko definiše kao 50 godina života. Što kazati poslije dvije godine? Oni su nama valjali, ja ih se sjećam, dok sam bio u podrijeskoj brigadi u Danijelu odne broje 7. To sam dolazio da nam kažu neko lijepo riješi malo morala. Maja juna 92. Bilo je svakako. Preživili smo koje je što. Međutim, mi drugog izbora nemamo. Domovinski rat je nametnuo jedne oštrije kriterije koje podrazumijevaju da puno krvi, znoja i truda treba da svako od nas ponaosob da ponajviše živaca. 11.000 mrtvih na ulici, to smo pokupili. Mrtvih, ranjenih, invalida, sve to. Pa eto, još uvijek je ta pjesma. Ne bih ono soc realistički rekao, pjesma na Selčana nije pjesma, ali eto, nije nam loše bilo, iako je ta pjesma bila. I što kazati posle ovoga sve, hvala se respiratnoj estradi, što nam se našlo. Žao mi je što je ova sala prazna. Međutim, pretpostavljam da je ta sala bila punija, da nije našim umaka, koji ima Bjelašnici, Tuzli, Zenici i tako dalje. I na kraju, što da vam kažem, kazat ću vam jedno jednostavno, smrt fašizmu, Bismillah, Rahman, Rahim i Faljan Isus. Pozdravim vam. Dragi prijatelji, zapala mi je izuzetna čast da danas ovdje pozdravimo jednog veoma dragog gosta. To je gospodin Gradimir Gojer, koji će nam se sada obratiti sa nekoliko riječi. Gospodo, dragi prijatelji, ugodno je uvijek razgovarati sa prijateljima, ugodno je razgovarati sa ljudima koji su dali, ja bih rekao, u ovom trenutku nesamjerljiv doprinos onome što je kulturni otpor agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Kao jedan od onih ljudi koji su bili na prvim koncertima Sarajevske ratne estrade, dobro se sjećam jednog od koncerata koji su održani pod, rekao bih, granatnim kišobranom u domu policije, u domu MUP-a. Ja danas već sa sjetom gledam neke prizore kada su naši borci zajedno sa pjevačima, sa recitatorima, sa svima onima koji su nosili duh ove zemlje, izgovarali ono ponosno i ono prkosno Sarajevo će biti i ne daj se Bosna. Ja s razlogom zahvaljujem svima onima koji su zajedno sa mojom sabraćom ponesanici, teatarskim radnicima ovoga grada i estradnim radnicima učinili da duh u Sarajevu bude ono što će prkosti agresoru svem oružju. Međutim, hoću, imam prigodu da kažem i na ovom mjestu, da ne bismo ni u ovom broju sjedili ovdje, da nije bilo Armije Republike Bosne i Hercegovine i Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine. Njima, tim borcima sa prvih crta obrane grada i obrane svih bosanskih gradova, pjevali su, recitirali, govorili humoristične i aforistične tekstove ovi ljudi koji pripadaju časnoj organizaciji, časnom kulturnom korpusu, što se zove Sarest. U ime svega onoga što su oni učinili, u ime svega onoga što će tek učiniti, u ime jedne kulturnog trajanja u Republici Bosni i Hercegovini, a posebice u ime svih teatarskih radnika i grada i Republike Bosne i Hercegovine, ja im zahvaljujem i želim da na ovom zajedničkom zadatku obrani Republike Bosne i Hercegovine i konačnom oslobađanju pružimo još i više nego što smo to činili do sada.
Hvala vam svima, živjeli i živjela Republika Bosna i Hercegovina. Još jedan put, veliko vam hvala što se vašim prisutvom uveličali ovu predstavu. Sada vas pozivamo... Stane vada, kod nas to je. Šta se